da su crvena peronospora ili crni politički krug, jasno je kako nismo ispunili zavjet vlade Gotovca da Hrvatsku sačuvamo od niskosti i mržnje, kazao je predsjednik mladih hrvatskih liberala Toni Garac na konferenciji za novinare u splitskom HSLS-u u povodu 13. obljetnice smrti vlade Gotovca, pjesnika, filozofa i liberala, čije moralne vrijednosti u proteklih 13 godina još nitko nije dosegnuo. Zatražit ćemo od grada Splita da se jedna ulica nazove imenom vlade Gotovca, najavio predsjednik splitskog HSLS-a Tonči Blažević. U ovoj današnjoj krizi postavlja se pitanje što je osnov svega toga, zašto mi to ne rješavamo. Osnov svega toga je to što mi nemamo snažne ljude koji se slušaju, ljude koji imaju svoj ja, ljude koji se ne boje šta će biti sutra, pa reagiraju jednokratno, kratko i da prežive sljedeći dan. Takav je bio Vlado Gotovac i takvih ljudi mi trebamo u politici, a nažalost ih nemamo. Što se nas iz HSLS-a tiče, možemo samo kazati da smo mi bar jednoga čovjeka koji ima svoje ja uspjeli uvući u najteži posao na svijetu, to je politika, to je gospodin Vladimir Federlji. Mislim da je on pokazao i mislim da je i na prošlim izborima u Zagrebu svojim stavom pokazao da ipak narod malo po malo shvaća jer je dobio neku određenu potporu. Mi ćemo kao HSLS Split zatražit ćemo da se jedna ulica u gradu Splitu imenuje imenom vlade Gotovca, našega velikana i političkoga i pjesnika i pisca i tako dalje.